Članovi SDP-a s područja 3. izborne jedinice okupili su se danas u Varaždinu. Na druženju u sportskoj dvorani na Dravi pridružio im se i predsjednik stranke Zoran Milanović. Varaždin je danas bio domaćin druženja članica i članova SDP-a 3. izborne jedinice, kojem se pridružio i predsjednik SDP-a premijer Zoran Milanović. Uz njega druženju su se odazvali i ministri Gordan Maras te Siniša Hajdaš Dončić, te bivši ministar Željko Jovanović, inače koordinator 8. izborne jedinice, zamjenik varaždinskog župana Alen Kišić te brojni drugi uzvanici. Želimo na ovaj način zbližiti naše članove i članice, želimo ljude motivirati za predstojeće parlamentarne izbore. Kao što vidite, imamo organizirane i sportske aktivnosti, tako da evo, bit će ovdje oko 1000 članica i članova, ne samo iz 3. izborne jedinice, nego i svih prvih 8 izborne jedinica. Druženje je proteklo i u ozračju rezultata kojeg je SDP ostvario na nedavnim izborima za članove vijeća mjesnih odbora grada Varaždina. Kao što znate, SDP kao samostalna stranka postigao najbolje rezultate u gradu Varaždinu, što još dugo nije bio taj slučaj. Zadovoljni smo rezultatima. Mislim da smo mogli i bolje. Ovo je dobra uvertira, dobar put ka parlamentarnim izborima i ja sam uvjeren da ćemo na parlamentarnim izborima, da će 3. izborna jedinica, da će lijeva opcija odnijeti jaku pobjedu. Idemo na izbore protiv nikoga, nemamo neprijatelja, Hrvatska nam je prijatelj, borit ćemo se za njezin status, za njezino dostojanstvo, a to onda znači za dostojanstvo svakog čovjeka, svake žene, svakog muškarca, svakoga ko voli ovu zemlju. Danas nije vrijeme za velike političke programe. Naš program i naše obećanje prije 4 godine je bilo red, puno rada u zemlji, više radnih mjesta, dostojanstvo čovjeka. To je teži put. Kao što je put Međimurja i Istre do Hrvatske bio teži, kao što je put Hrvatske do slobode i do neovisnosti bio teži od puta većine država u Europi, tako je i put SDP-a, klasičan hrvatski put. To je teži put, ali to je pravedan put, to je put uspjeha, to je put na kojem se rade ljudski kompromisi, ali put koji ima svoj jasan cilj. A to je bolja Hrvatska, to je više pravde, to je više posla i to je naprosto bolji status za zemlju. Na kraju je premijer Milanović uručio zahvalnice aktivistima s područja grada Varaždina, zaslužnima za ostvareni uspjeh na izborima za članove vijeća mjesnih odbora.